jedno veliko pitanje, znači koje se trebamo baviti svi, ne samo sustav socijalne skrbi, nego svi ostali dionici društva. Što mi je rekao ministar kad ste mi rekli da nedostaje psihologa u sustavu? Pa to je poznata činjenica da nedostaje, nije to nepoznato ni ministarstvu, ni sadašnjem ministru. Radi se uvijek o tome da se u sustavima, znači, oni imaju uvijek ograničena sredstva i uvijek se gleda na to da se zaposli nekakav određeni minimum. Ali očito, obzirom na potrebe koje postoje za radom psihologa, očito je potrebno povećati standarde zapošljivosti, ne samo u tom sustavu, nego i u ostalim sustavima. Ovako ću mi početi. Dobro, umjereni rizik je skup mjera, skup postupanja, koje zapravo procjenjuju socijalne radnice zajedno tim sa psihologom i radnicima. Ja sada bih išao razlagati koji su tu umjereni rizici, znači to je cijeli instrument koji se treba ispuniti i na temelju njega se na kraju donose ovoga rezultati, da li se radi o visokom riziku, umjerenom riziku ili malom riziku. Zahvaljujem vam se što ste došli danas na ovu preskonferenciju nakon sastanka Hrvatske komore socijalnih radnika, dakle i Hrvatske psihološke komore. Ono što smo htjeli postići ovim sastankom je razgovor sa najvažnijim partnerima unutar sustava socijalne skrbi, sa onim ljudima koji vode dvije struke najzastupljenije u samim centrima za socijalnu skrb i kao takvi su relevantni sugovornici za sve teme po pitanju socijalne skrbi. Također, osim tema koje smo, o kojima smo progovarali u smislu poboljšanja sustava, dakle, to nam je trenutno ključna tema. Razgovarali smo i o nadzorima, stručnim nadzorima koje smo zatražili od obje komore i očekujemo da te stručne nadzore dobijemo u najkraćem mogućem vremenu. I očekujemo da će to biti jedan od prvih koraka važnih zakonodavnih okvira koji će omogućiti upravo ovo sve što sam ranije obrazložio. Oni koji se javljaju, koji jesu dio sustava, će pomoći da sustav učinimo boljim. Ja u to osobno duboko vjerujem i siguran sam da ćemo to učiniti u narednom periodu. Kako je subotu, kada su bile posljednje izjave, rekao da odgovornost leži na svima nama. Ja do toga to i sada držim i postoji sigurno i dio i moje vlastite odgovornosti, kao i odgovornosti sustava od najnižih razina do najviše i od najviše do najniže razine. Ono što je bitno napomenuti, mi moramo identificirati one koji imaju veći intenzitet odgovornosti i one koji imaju manji intenzitet odgovornosti. U proteklih dana možemo vidjeti javni diskurs o tome da li je sustav dobar ili loš. Mislim da je to promašena tema, mislim da je to promašena meta, jer postoje ljudi i većina je takvih koji svoj posao odgovaraju u sustavu, koji svoj posao odgovaraju odgovorno, ažurno, kvalitetno i na koje sustav može biti ponosan, na koje građani Republike Hrvatske mogu biti ponosni. Međutim, postoje očito i oni ljudi koji tako ne pristupaju poslu. Mi moramo razdvojiti te dvije skupine, ove koji neodgovorno pristupaju poslu, koji neažurno rade svoj posao ili koji ne zaslužuju da sustav, da se tako izrazim, stoji iza njih, moramo identificirati i zahvaliti im se na dosadašnjoj suradnji. Njihove rezultate čekamo i tada ćemo tek vidjeti kakva je, kolika i koliki intenzitet odgovornosti pojedinaca u samom Centru za socijalnu skrb u Novoj Gradišci. Ono što smo do sada mogli učiniti, dakle, vrlo brzo djelovati kako bi spriječili nastanak dodatnih problema u tom samom centru, to smo učinili. Međutim, pričekajmo rezultate stručnog nadzora. Zato postoje komore, zato postoje radnici koji su cijeli svoj život posvetili ovoj struci da bi mogli dati relevantne nalaze da li je nešto učinjeno krivo ili nije. Ja tu ne želim biti arbitar, nije mi to uloga, ali želim vrlo jasno podvući liniju i reći da svi oni koji su, neovisno o ovom slučaju, neodgovorni, koji se neažurno odnose prema svom poslu, koji ne isporučuju rezultate takve da su u fokusu korisnici, u ovom slučaju djeca, će nažalost morati otići iz sustava. S druge strane, još jednom naglašavam, ja sam siguran da većina zaposlenih u sustavu socijalne skrbi svoj posao odrađuje kvalitetno, ažurno i odgovorno. I mi moramo svi biti njima potpora kako bi to bilo još kvalitetno.